vaši medijski istupi ponekad znaju biti onako malo, neću reći grubi, ali onako, znate se izraziti malo drugačije nego ostali treneri, slobodnije. Jer to ponekad zna biti problem u svačionici? Pa vidi, ne zna biti problem, ali da zna šta me briga. Pa ja mislim da pa nije i... problem zato što on tako. Oni znaju tako da se komunicira. Ok, on, da, on je takav, ali shvaćaju mi to, to svi isto. Li A da ne Kako svi... ja izvana gledam i znam što Tuješ, ga poznam. Što? Ne, ne, svačaju svi isto i ne trebaju svi svačati isto. Da svačaju svi isto i to bi bio problem. Ne. Ali... I on je takav i, i Kruno i... Mi pokušavamo prvo s ljudske strane biti normalni prema njima. I da ga nikad... Da ga nisi slagao i da ga nisi doveo neku nedumicu da nešto... Da si mu dao neko lažno obećanje, ne znam ni ja šta. Ali s druge strane... pa to ti je... Okej, okay, ali to ti je odnos... Nije život, slušaj, jedna priča, život je dupli pas, gledaj, ne mogu ja tebi davati stalno, a ti meni nećeš nikad vratiti ni loptu ni ništa, gledaj, naravno da da ja nekad idem tu i proti sebe, ali nekad izazovem jako dobre reakcije njihove unutarnje, nekad radim neke stvari namjerno. a nekad moram ti reći isto, gledaj, po, ja sam sad koliko godina, 15 godina sam trener i non stop sam pod nekim podcastima, imam u prije utakmice, poslije utakmice, pa preko tjedna, pa ovo ono gledaj, nemoj se ljutit, pa meni je meni je već malo onako stereotipno slušati jedna te ista pitanja i da, dati te iste odgovore. Dok sam bio mlad trener, stvarno sam pazio šta ću, kako ću. Sad radim neke stvari namjerno, iskreno, ali u većinom to onako ide tako kako ide, dobro. Ali mislim da smo na kraju krajeva realni. E, ne bi mi vas zvali da ste vi tipovi koji dajete Lopteo uh, Kruna igra se 90 minuta i danas ja, igra je recimo tu puno, uteklica, puno, puno uteklica. smireniji od mene kad je sad Kad je izgubio bio dosta smiren. Ja inače nisam tako smiren. Ili si se pravio smiren? Pa nisam, šta, šta da sada šta? Opet kad pogledaš izgubiš naivno. Ali evo moram pohvaliti ako smijem, ovaj, Hajduk je napokon dobio trenera koji realno priča. Da, I I otim, da, i gospodin Leko je, je spada među Znači, zaista evo, da. uživam i moram ti reći da je to ono... Je. Toliko igrao sam protiv, ne znam, 10-15 trenera, Imao sam trenera, znači ono, igraš pred Heduka, dobijemo i dva nula na polju, gdje on mi kaže zasluženo i nakon utakmice da, da izjavu, to je ono... Sasvim suprotno od svega toga što se Ja, sam ja je puno bolje što Ivan da. govori. Da, da. Ivan Šta? je stvarno... ljudi je... vide, pravim što ljude pregani. Da, realan je i, i, da. i ne zamotava nešto i mislim da. Da, da je to zapravo još jedno bogatstvo naše lige. je. I po je. znanju i je. po svemu, naravno. Je. Ja, ja gledam to sa svoje strane posla i puno mi je veći gušt s vama, s vama dvojicom, sa gospodinom Lekom Sopićem. ovaj porazgovara. Pa dobro, a to je on. A to je on. Ne, da je to poznaje to, znam, da, mi, češ, ali je to, to je to. to Sad sam ja prošlo sam neki dan želio osebodni trener Gorice. čovjek je slušaj, mi ga znamo trideset i nešto godina i takav je bio i prije 30 godina i za mene je to bogatstvo da se čovjek nije promijenio karakterno, razumiješ? I ja. slušaj, čovjek živi s emocijom, živi za svoj momčad, šta si sad, zašto mora, što će sad poslije toga i biti sav neki uniformiran i, i vagat svaku riječ, je, ne znam. Slažem se, drago mi je da ste ovo rekli.